Dobar dan, dragi slušatelji. Slušate Kineski radio Internacional i naš program na hrvatskom jeziku Kineski ritam. Ja sam Yimu. Ovih dana naš radio održava kampanju naziva Kung Fu putovanje po Kini, u kojem sudjeluju brojni ljubitelji kung fua iz raznih zemalja. Među njima se našao i poznati hrvatski kung fu trener Nikolas Maričić Wolf. On je legenda kung fua u Hrvatskoj. Hrvatski radio. Drugi program. Kung fu bi bilo nešto kao vrhunski rad, nešto što je potrebno, vrhunski rad, vrhunska disciplina, trud uložen, čak i bi rekli odricanja, da bi postigli majstorstvo u nečemu. To može biti bilo što, borilačke vještina, novinarstvo između ostaloga, ne. Put Kung Fua 2011. je ono što mene vodi u Kinu. Ja sam Darija Marjanović, inače novinarka Hrvatske televizije i kriva za to da na web stranici Hrvatskog radija već sad možete pogledati nešto o ovoj akciji na koju mi sad idemo. Samo kliknete lijepo na stranicu HRT.hr, pa onda odete na Hrvatski radio i tamo ćete vidjeti Kung Fu putovanje Kinom 2011. i doznačete kud smo mi to krenuli. Ovdje Helena. Helena, dobar dan. Šu Huibin? Tako je, Šu. tu sam ja. Moje kinesko ime je Chu Huibin. Chu je prezime. To znači glazbu, a Huibin znači mudrost. Ja sam ravnateljica redakcije hrvatskog jezika. 我来自中国国际广播电台克罗地亚语广播部。 Ja sam veleposlanik Hrvatske u Kini Ante Simonić. Slušajte ovu postaju kineskog radio internacionala, kineski ritam, ritam novog vremena. 我是谁的谁是我的我是谁的谁心里的话你说给了谁我是谁的谁是我的我是谁的谁擦肩而过谁又记得谁喝酒的人心里有鬼一定是想买个醉越多人对爱说反对阴差阳错越完美你是个小气鬼他是贪心鬼这一路跑跑追追当初爱得很无畏最后爱得很累写情书流不出眼泪半夜上网找暧昧谁闻不见身边香水谁捧着玫瑰头盔你点走了红颜他带来祸水这一路是是非非当初爱得很无畏最后真的后悔我是谁的谁是我的我是谁的谁心里的话你说给了谁我是谁的谁是我的我是谁的谁擦肩而过谁又记得谁 Kung Fu putovanje će početi od 10. mjeseca. I novinari i naši Kung Fu zvijezde će zajedno putovati u Wenxian, jer u Kini ima puno mjesta kao rodno mjesto Kung Fua. Kao na primjer i grad Dengfeng, to je poznat po Shaolin, a Wenxian ili grad Changzhou ovdje su poznat po Taiji. Kung Fu je vrlo interesantna stvar. To je kao most između nas, pošto i u Kini i u inozemstvu, u Hrvatskoj ima puno voditelja za Kung Fu. Povijest Kung Fua pa seže duboko znači od kad Kina zapravo postoji, 2000 godina prije nove ere, zapravo još i više. Znači kao bilo je govora o tome da su roditelji svoju djecu htjeli odgojiti na jedan prirodan način, znači vidjeli su i planine, znači rijeke, jezera. Svoje djeci su rekli, vidiš, budi kao ova planina, teci kao ova rijeka.
Znači, tvoje tijelo mora se kretati da bi bilo zdravo, znači energija mora se kretati kroz tijelo. I onda su osmišljene te neke vježbe kopiranjem prirode, kopiranjem rijeka, jezera, sunca, mjeseca, znači prirode općenito. Tada su nastale određene vježbe. Kad su to usavršili, znači počeli su vidjeti životinje kako se kreću. Sad budi ova životinja, budi ona životinja, kopiraj životinju. Znači, kopirajući životinju, oni su radili određene vježbe kretanja tijela. Protok energije kroz tijelo je bio kao kod životinja, znači nije bilo stresa, ono što mi zovemo. Znači, preradili su odmah taj stres u korisnu energiju, znači u trčanje, u kretanje i tak. I vremenom, znači, kako su dolazili, ajmo reći, razbojnici, naravno morali su se obraniti. Kako su imali zdravo tijelo i zdrav duh, između ostaloga, automatski su se mogli i obraniti sa tim. Znači, prvo je bila zdravstvena vještina, a onda tek borilačka vještina. Drugi. Kineski radio Internacional je jedini državni radio namijenjen inozemstvu u Narodnoj Republici Kini koji radi od 1941. godine. Dakle, toliko dugo postoji, a ja sam tek sad uz pomoć Kung Fua zapravo saznala za njega. A od prije 3 godine, odnosno 2008. godine, otvorili smo web stranicu hrvatskog jezika. Jer odnosi između naše dvije zemlje tijekom prošlih godina sve jače i ima sve više suradnja. Mislim, to treba da među nas sve bolje uzajamno upoznavamo. Želimo da našim dragim hrvatskim prijatelji preko toga da upoznaje sa Kinom. Poštovani slušatelji, ovdje Kineski radio Internacional. Dobrodošli u našu emisiju Uživo kineski ritam. Ja sam Liu Qi. Sada poslušajmo pjesmu Najljepša crvena zastava. Kung Fu je način, kažu Kinezi, da se upozna i razumije Kina. Dakle, ja sad idem na taj jedan način je upoznati i nadam se da ću u tih 10 dana uspjeti gledateljima i slušateljima HRT-a i korisnicima naših web stranica približiti Kung Fu putovanje Kinom 2011. A tamo u ostalom već mogu i naći link na našeg Kung Fu majstora Nikolasa Wolfa.
Mene osobno je kung fu privukao jer sam kao mlada osoba, znači kao dječak zapravo imao krivu kralježnicu. Htio sam ju ispraviti. I onda sam gledajući filmove, kung fu filmove, zapravo pokupio vježbe iz tih filmova i radio sam ih sam kod kuće. Ne? Kroz kung fu sam usavršio fizički, a vremenom sam se susreo i sa onom drugom stranom kung fua, znači kulturnim dijelom kung fua, znači koje je dio kulture zapravo Kine. 本是应该化作鱼投入海的雄鲸，却含着泪水，任孤独的飘零。本是属于我的你，痛把人生看尽，却无缘再聚，愿苍天变了心。时空阻隔，情枝长路迢迢，情丝缠绕，几时长发飘飘。那红尘俗世的人，为什么总是多情惹烦恼？如果让我离开你，而你应能平静，只愿你放心，也不要你担心。如果让你离开我，假装我也平静，就算是伤心，也当作是无心。无缘再聚，愿苍天变了心。Bruce Lee ili Li Xiaolong, zapravo mali zmaj, je stvarno bio odličan majstor. On je radio znači razne stilove kung fua, odnosno wusua, znači pravi pokazatelj da je zapravo kombinacija stilova, onaka Kinezi to zapravo prezentiraju, jedan pravi put na koji se treba ići, ili do, tao, isto ovo materijalno i onaj budistički, taoistički, ili jako bitno, znači balans yin i yanga, kako oni to zovu, ne? Bruce Lee je stvarno bio izvrsni majstor borilačkih vještina kao i medijska ličnost, znači kao on je već glumio u Kini u dosta ovih filmova prije nego što je došao na zapad. Zapravo za njega se tek na zapadu čulo tek kad je u Zmajevom gnijezdu snimio, koji je bio hollywoodske produkcije. Ne? Znači tek kad je zapravo otišao sa planete, tek onda se zapravo za njega čulo. Evo što naš Dragan kaže, naš kolega iz Kineskog radia Internacional, kaže: Kung fu u stvarnosti nije onakav kakvim se viđa u filmovima. Kineski heroji koji lete i bacaju noževe brzinom vjetra. Ova vještina posjeduje i bogatu kulturnu i društvenu vrijednost, a ne samo sportsku. Naime, kako se kung fu razvija u narodu kroz dugotrajno proučavanje pokreta i odnosa tijela i uma, ova vještina obuhvaća elemente istočnjačke filozofije, medicine, pa čak i političke teorije, vojnih znanosti, umjetnosti i društvenih običaja. Zahvaljujući tome u kung fu se mogu prepoznati brojni elementi kineske civilizacije, a to je ujedno ovu drevnu vještinu učinilo dijelom tradicionalne kineske kulture. Mene Kinezi poznaju po mojim rezultatima, odnosno mojem zalaganju u kung fu wushu sportu, tako što sam osvojio brončanu medalju na Europskom prvenstvu, tam su bili Kinezi kao suci i automatski nakon toga sam počeo biti pozivan na razne natjecanja, ne? Onda sam 2003. uspio probiti znači, Hrvatsku međunarodni savez kung fu wushu i nakon toga sam sudjelovao na par natjecanja na kojima sam i osvojio i vrhunska odličja, i zlatno odličje u Kini 2007. u mjestu nastanka Tai Chi-a, između ostalo koji je u samom vrhu, mislim da će čak i pobijediti za mjesto nastanka kung fu-a zapravo. A mene Kinezi uopće ne poznaju, tek će me upoznati ako se ovaj razgovor bude emitirao na njihovim radiovalovima, jer nakon
jako puno krasnih kontakata sa Njin Muom, kolegom iz hrvatske redakcije kineskog radija Internacional, čije ime Dragan, Njin Mu. Dragan nije njegovo hrvatsko ime, oni svi u redakciji imaju hrvatska imena. Došao je razgovor sa Helenom, ona je zapravo Shu Huibin, koja je njegova šefica i ona zna zapravo najbolje zašto oni to uopće rade. Kung fu je naša važni dio kineske tradicionalne kulture. Onda dobili smo ideju da organiziramo takvu djelatnost. Pa gdje ste učili hrvatski? Ja sam studirala u Pekingu prije više od 10 godina. Da, još nisam imala priliku da studiram u Hrvatskoj. Tko zna, možda ću i ja uspjeti naučiti osnove kung fua u Kini, nikad tako dobro kao što Helena govori hrvatski, ali ne znam, majstor neću postati, ali neke osnove ću možda naučiti. Kinezi znaju reći da čim počneš vježbati kung fu si majstor kung fua.
znači već si na putu i znači već imaš cijelu sliku, cijelu viziju svega i majstor se postaje jedino tako da si majstor u početku prije nego što si majstor postala. Znači, automatski sklad s prirodom, sklad sa energijom oko sebe, sklad s ljudima. Zato majstor borilačkih vještina, odnosno majstor kung fua, je obično majstor u raznim disciplinama, jer poznaje ono pravu srž čovjeka, ne? I prirode, naravno, u kojoj živimo oko. Ne? Znači, majstor kung fua već jeste, čim ste započeli s tom stazom ići. Ne? Dakle, spremna sam za kineski svira tradicionalne kineske pjesme i po mojem izboru, moja najdraža sa ovog albuma Le Chant du Dragon, ja sam kupila na francuskom Pjev zmaja, je Bienvenue aux invités, dobro došli gosti. I jedva čekam da vam kažem u Kini ni hao. Hvala vama i iskreno čekam vaš dolazak. Priču o kung fu pripremili Shu Huibin, Helena, Yin Mu, Dragan, Nikolas Marečić-Wolf, Darija Marjanović, Jadranka Besednik i Dubravka Družinec-Ricijaš. Dobar dan, dragi slušatelji. Slušate Kineski radio Internacional i naš program na